Drage gledateljice, uvaženi gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportekosa koji smo u cijelosti s pravom posvetili najvažnijoj sporednoj i ne uvijek samo sporednoj stvari na svijetu, a to je nogomet. I zato sa zadovoljstvom u našem studiju pozdravljam jednu od istinskih legendi bijelo-plavih osječkog nogometnog prvoligaša, a to je Ivo Smoje. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, Dado. Hvala vam na pozivu i hvala na lijepom uvodu. Nekadašnji uspješni kapetan, evo sada već duže vrijeme u stručnom stožeru bijelo-plavih, jedno vrijeme u trenerskoj funkciji, sada već u zadnje vrijeme u skautskoj funkciji zajedno sa nekadašnjim i suigračem, kolegom i prijateljem Damirom Vujicom. Evo, Ivo, krenut ćemo ipak sa reprezentacijom, jer u tijeku je ova dvotjedna prvoligaška stanka zbog obaveza i okupljanja reprezentacije koja je otišla na poprište ovogodišnjeg svjetskog prvenstva u Kataru, Dohu, aklimatizirati se, uigrati se, posložiti se. Izborni Dalić je poveo gotovo sve raspoložive snage. Odigrali smo jednu prijateljsku utakmicu protiv Slovenije 1:1. Očekuje nas još utakmica protiv Bugarske, također prijateljska. Kako ste zadovoljni, sigurno ste s pozornošću popratili ovaj prijateljski susret Hrvatske i Slovenije? Pa je, mogu reći da sam pogledao utakmicu. Volio bih reći isto tako da ta utakmica je, to je turnir, prijateljski turnir, i kad se kaže da je neka utakmica prijateljska, onda tako mi je izgledala. Nije tu bilo ozbiljnog natjecateljskog naboja, nije to bila ona prava Hrvatska koja je uvijek prava kad nam treba. Odigrala se jedna utakmica, cilj je ostvaren, uspjeli smo ove dvije utakmice uzeti bod koji nas zadržava u toj drugoj jakosnoj skupini pri ždrijebu za svjetsko prvenstvo. Mislim da koliko sam i pratio, da se niko nije ozlijedio, da su svi živi zdravi, da će biti sve ok. Sutra je nova utakmica, neki novi igrači će dobiti šansu. Mene veseli da će u prvom sastavu Hrvatske naše biti čak četiri bivša igrača Osijeka. Dvojica koji su sad tu, Ivušić i Škorić, plus Vida i Borna Barišić. Evo, mislim da je to jedan i raritet, da se to vjerojatno nikad nije ni dogodilo da su četiri, nazvat ćemo ih Osjećana, u prvom sastavu reprezentacije, i vrlo vjerojatno će Domagoj biti i kapetan te reprezentacije, tako da sigurno je jedna zanimljiva utakmica i radi toga. Evo, vratit ćemo se još malo kasnije na tu utakmicu koja slijedi sutra u Dohi. Malo osvrt, samo kratki, na ovu utakmicu protiv Slovenije. Izbornik Dalić je došao s namjerom i najavio i to isprobao, a to je novi sustav reprezentacije naših vatrenih, a to je 3-5-2, znači sa tri igrača u zadnjem redu, u kojem se predstavio po drugi puta, drugi nastup za reprezentaciju Hrvatske, i Pongračić, koji je novi igrač Borussia Dortmund, i mladi igrač sa bundesligaškim iskustvom još iz Stuttgarta, Guardiol i dueta Car Čaleta. Kako ste vi vidjeli tu postavku vatrenih? Pa evo, ne bih volio nešto docirati našem bilo kome, a kamoli ne našem najuspješnijem izborniku svih vremena. Pa evo, reći neki svoj stav o tome. Vjerujem da je to razlog i da smo probali prije svega igrati sa tri obrambena igrača iza, da bi stavili na poziciju Perišića, na poziciju lijevog bočnog, koji Perišić igra na samom svjetskom nivou, na najvišem mogućem vrhu svjetskog nogometa, igra tu poziciju u Interu, i stvarno je dobro igrao sad u Ligi prvaka, i recimo da smatram da je to bio jedan od razloga zašto smo probali odigrati s tri iza, da iskoristimo Perišića na najboljem mogućem, možda njegove u ovom trenutku i poziciji. Što spomenuli ste i prije toga i Pongračića, on je odigrao jednu sasvim korektnu utakmicu, pokazao se da je odgovoran branić, nije slučajno u Njemačkoj. Pokazao se da ima i mirnoću, iznio je jednu situaciju, dvije loptu, onako jedna budućnost sigurno hrvatskog nogometa. Evo, Joško Gvardiolio već, eto, možemo reći slobodno, je već dokazana međunarodna klasa. Nakon Dinama vrlo, vrlo brzo i uspješno sazriva u jednom uzornom i vodećem bundesligašu u Leipzigu, jednako uporabljiv na srednjem, na lijevom tom stoperskom mjestu
sa tri igrača. Čini se da ta obrambena linija, vi ste bili beskompromisni branič, obrambeni igrač, izgleda da će se na duže vrijeme moći sa sigurnošću igrati na svjetskom nivou naša reprezentacija i obrana. Pa dobro, evo, stvarno Guardioli upotrebljuju na više uloga i na ljevom bočnom i na ljevom stoperu uvijek kad se igra sa dva i sa tri iza. Sigurno je da i njegova ta mirnoća, njegov pas dubinski koji on ima probija linije, izbornik također želi ga i osloboditi, možda dati mu više slobode prema naprijed, da iznese, da uđe u igru, da proigra. Što možda i nema kad se igra samo sa dva stopera, tako da osim Perišića što sam malo prije spominjao i njega vjerojatno izbornik želi gurnuti prema naprijed i donijeti nam to neko građanje igre, građanje napada i preko njega ne bi tu, imamo još tu obrambenih pravih igrača koji su zbog razno raznih razloga nisu bili unutar ekipe, ali sigurno da je obrana jedan od jačih dijela. Da, Lovren je tu između ostalog. I Domagoj je naš Vida kojeg ne treba nikako otpisati, jer on je po meni srce reprezentacije, srce momčadi, bez obzira na možda da imamo kvalitetnije možda igrače od njega, ali on je taj koji donosi puls toj reprezentaciji sa svojim angažmanom, svojim htjenjem, svojim borbenošću. I sigurno je on po meni među 12-13 igrača sad također u reprezentaciji. Evo, da zatvorimo trokut, cijenim gledatelji, između nogometnog kluba Osijek, Hrvatske nogometne reprezentacije i Njemačke Bundeslige. Mi smo porazgovarali sa nekadašnjim također kapetanom bijelo-plavih, Juricom Vranješom, koji je također bio višestruki hrvatski nogometni reprezentativac, a ostavio je dugi i duboki trag u više njemačkih bundesligaša. Pa pogledajte ovaj razgovor sa Juricom Vranješom. Gospodin Vranješ, lijep pozdrav iz vašeg i našeg Osijeka. Evo, vaš pogled na aktualno stanje u hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji. Kao višestruki hrvatski nekadašnji reprezentativac, pratite sva zbivanja. Kako ste vidjeli ovu prijateljsku utakmicu neodlučeno Hrvatske protiv Slovenije 1:1 u Dohi? Poštovanje svima. Pa, vidjeli smo da izbornik je već najavljivao da će pokušati sa nekom novom varijantom trio do zada, što ja i rekao po onim igračima koje on ima iza Duje Čaleta, Car, Pongračić i Guardiol, da je to bilo dosta dobro, dosta uspješno. Mislim da se možemo osloniti na tu formaciju, pogotovo što ovi ozbiljniji evropski klubovi i ozbiljnije evropske reprezentacije svi igraju sa tri nazad, što znači odmah ofenzivama malo više prema naprijed. A po bokovima imamo te motorične igrače tipa Perišić, tipa Oršić, tipa Brekalo, kad bude zdrav, tako da možemo izgurati sigurno sa tom formacijom. Luka je tu u sredini i mislim da je ovo bilo jako uspješno. Evo, uz taj najjači vezni red možda i na svijetu, Modrić, Brozović, Kovačić, dolaze i te mlade snage. Evo, izbornik je najavio protiv Bugarske gotovo kompletnu novu postavu sa novim igračima koji isto imaju potencijal za budućnost. Pa je, sigurno da imaju i mislim da ih treba što prije priključiti gore, pogotovo što Luka još vjerojatno neće nakon Katra više igra za reprezentaciju, tako da trebaju oni malo vidjeti tu veličinu, s njim trenirati, malo naučiti još nešto od njega u ovih par mjeseci. I imamo, sigurno da imamo te mlade igrače, potentne, i pogotovo i u mladoj reprezentaciji gdje ovaj Luka Sučić je jako ozbiljan i moderan vezni igrač, gdje on tu isto sigurno ga vidimo u buduće da može upasti. Evo, još se ne zna, iščekuje se žrijeb svjetskog prvenstva u Kataru ove godine, puno toga ovisi o tome. Kako, s koliko optimizma gledate na Hrvatsku na novom izdanju svjetskog prvenstva? Pa mislim da smo pokazali u Rusiji šta se može očekivati od nas. Od onda su se oprostili 3-4 igrača, ali mislim da smo se dobre zamjene smo našli u ova 3-4 što se oprostili, da su isto, ako ne i možda u nekoj situaciji možda i bolji dolaze, tako da vjerujem da će reprezentacija dati još sve od sebe, pogotovo Luka i Brozović i Vida koji su pred kraj reprezentativne karijere, da će još pokušati to izvući maksimalno i napraviti što bolje rezultat. Evo samo pogled, evo Pongračić,
iz Bundeslige, vama jako dobro poznate, tamo ste proveli veliki dio karijere, Guardiol također, ovaj bundesligaški filter je sjajan, čini se da je Pongračić rješenje za naredne godine. Pa je. Je, Pongračić je jedan jako dobar igrač koji se sad našao nešto možda teškoj situaciji u Wolfsburgu i u Dortmundu. To je bio zadnji dan prilaznog roka gdje je Dortmund izgubio jednog ili dva igrača koja su bila ozlijeđena ili su prodali neko pa su njega u zadnji tren doveli zato što ga trener zna još iz Salzburga dok mu je bio trener. Ali pokazuje veliki potencijal i mislim da je naša najjača snaga ako ćemo igrati za tri nazad Joško Guardiol. Jer mislim da on može igrati i lijevo i u sredini pa i u nekom ludilu i desno. Mislim da je on jedan od kompletnih igrača u reprezentaciji, a i od mladih jedan sigurno među boljim igračima u zadnjoj liniji u Europi. Tako da, a igra u Leipzigu koji igra sličan sistem i koji igra napadački nogomet. I tamo igra. Tako da, mislim da Pogračić i Guardiol i desno duet Čaleta Car da su to jako dobro odradili. I ako se slučajno izbornik odluči za njih trojicu i tako gura taj sistem, mislim da neće pogriješiti. Za kraj, HNL, nikad zanimljivije prvenstvo. 8 kola prije kraja, Dinamo i Osijek poravnati u vrhu, Hajduk, Rijeka pušu za vrat. Pa je, ja sam isto u par navrata u novinama, u zadnjih par intervjua i dalje stojim do toga. Po meni je Osijek favorit broj 1, pogotovo što Osijek ima jako dobrih 22 igrača, gdje je sad Bjelica to ukomponirao sa Fučkom i sa iz Gorice igrača kojeg je doveo. Lovrića. Mislim da je dobio još na brzini sa strane. Mislim da je popunio to što mu je falilo. Drži se gore. Dinamo puno ovisi o Oršiću, o Ademiju. Hajduk ovisi o Livaji i Kaliniću. Tako da Osijek, kažem, ako nekomu ispadne iz sistema, tu je, nije bitno da li igra Žaper, da li igra Nejašmić, Klein Hešler, mislim da se to puno to ne osjeti. I tako da, kažem, favorit je po meni Osijek, pogotovo sad u ovoj reprezentativnoj stanci gdje imaju slobodno dva tjedna, najmanje reprezentativaca su im ošli. Koliko čitam, isto Klein Hešler nije ni otišao na kraju, tu je, tako da, ovaj, mislim da će Bjelko to sve posložiti i ja mu želim od sveg srca, a i to je moja želja da osvoji prvenstvo, ja vjerujem da će Osijek na kraju osvojiti prvenstvo. Hvala vam puno i sretno. Hvala vama, pozdrav. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Od srca. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Cijenim gledatelji, evo, čuli smo Juricu Vranješa, nekadašnjeg hrvatskog nogometnog reprezentativca i kapetana NK Osijek. S nama je i dalje Ivo Smoje. Da zaključimo ovu reprezentativnu priču. Kao što ste već najavili, dakle sutra protiv Bugarske na vratima Ivica Ivušić, pouzdani sjajni vratar nogometnog kluba Osijek koji je u završnici kvalifikacija dvije utakmice sjajno, fantastično branio, onda ga je ozljeda izbacila iz kolosijeka na kratko. Ivušić se vratio na vrata NK Osijeka i ponovo sjajnim obranama zaslužio poziv izbornika Dalića. Evo, dobit će sutra protiv Bugara novu priliku. Kao što ste rekli, kapetan Škorić koji svojom požrtvovnošću, iskustvom, kontinuitetom zaslužuje eto priliku i poziv u reprezentaciju. I kao što ste rekli, još dva Osječani na lijevnom, Borna Barišić na lijevom boku i Domagoj Vida. Što očekivati protiv Bugara? Pa evo, samim tim ovo što smo i napravili, taj uvod i vas i mene, vjerojatno i sve nas tu lokalce, veseli da ih vidimo sve zajedno u istoj momčadi.
sigurno da su super motivirani svi oni i da će pokazati najbolje od sebe, bez obzira što je to prijateljska utakmica i da će osvjetliti obraz i grada odakle dolaze i kluba odakle su krenuli i naravno i samog reprezentativnog dresa kojeg nose. Očekujemo od utakmicu da pobjedimo kao i svaku utakmicu od hrvatske reprezentacije, očekujemo da idemo na pobjedu. Vjerujem da ćemo ići na pobjedu, nešto će se pitati protivnika, ali ja sam optimist. Moramo svakako spomenuti, već je malo kliše i postao, ali fenomen Luke Modrića je gotovo pa neobjašnjiv da čovjek sa punih 36 godina igra i to majestralno za jedan Real Madrid na svjetskom nivou i kojem će vjerojatno, evo, nažalost, ali svjetsko prvenstvo u Kataru biti možda i opraštaj od reprezentacije koju je dao toliko puno, doveo reprezentaciju do srebrne medalje na svjetskom prvenstvu u Rusiji, osvojio zlatnu loptu najboljeg igrača Globusa, jedan jedini neponovljivi Luka. Pa da, evo, o njemu se može pričati cijeli dan, cijelu noć. Imao sam čast i priliku igrati protiv njega, komunicirati s njim, biti njemu rame uz rame, jedan sportski kolega. Ne znam šta se čeka, ja sa nekim spomenikom već njemu dok je živ. Vjerujem da taj njegov odlazak iz reprezentacije neće biti odlazak iz hrvatskog nogometa. Osobno ga znam i kao što sam već i rekao, bio sam u prilici s njim pričati, razgovarati. On je, kako god sad zvučalo to patetično, on je jedna možda i bolja osoba nego što je nogometaš. On je jedno divno stvorenje, divan čovjek koji je uspio sve sam napraviti to što je napravio i kažem, bilo bi mi drago da ostane u hrvatskom nogometu i da ga gledamo u bilo kojoj funkciji, odnosno što i on poželi i što bude adekvatno za njega, da ostane i da bude u hrvatskom nogometu do kraja života, jer on to definitivno zaslužuje. Evo, s tim nadama i optimizmom da će Hrvatska se pokazati u boljem svijetu sutra u Dohi u prijateljskoj utakmici protiv Bugarske, da će ove godine nastupiti uspješno u Ligi nacija i što je najvažnije da će se predstaviti u što boljem svijetu, dogurati što dalje na svjetskom prvenstvu ove godine u Kataru. Evo, s tim završavamo ovaj dio priče o hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji. Ja bih zamolio kolege iz režije da pogledamo trenutno stanje na tablici prve hrvatske nogometne lige. Gospodine Smolje, evo, lijep pogled na tablicu, Osijek u vrhu, isti broj bodova, 57 sa vodećim Dinamom koji ima susjed manje. Treći je Hajduk sa 52, četvrta Rijeka također 52 boda. Hajduk također susjed manje, to je taj neodigrani splitski poljudski derbi koji će biti umjesto jeseni prebačen je za 20. travnja. Peta Lokomotiva, šesta Gorica. Dolje uglavnom sve jasno. Čini se da je Dragovoljac definitivno izravno ispada iz elitnog razreda. Toliko o tome. Sljedeće je 29. kolo u nedjelju u Osječkom gradskom vrtu. Gostuje splitski Hajduk, veliki derbi ovog kola, ali čini se i jedan od derbija odlučujućeg susreta ove završne faze. Nikad, možemo slobodno reći, zanimljivije, neizvjesnije završnice prvenstva prve hrvatske nogometne lige. Evo, da, pred nama je jedna velika, velika utakmica. Opet mi je krivo i žao što su odnosi takvi da neće moći biti pun stadion, što na to utječe ta nesretni COVID i pravila oko njega. No, vjerujem da će biti 50% kapaciteta popunjenih, da će biti 95% naših navijača, da će biti odlična atmosfera i s pomoć naše kohorte, naše publike. Vjerujem da ćemo biti konkurentni, da ćemo biti pravi i da ćemo zaslužiti pobjedu. Evo, ja ću upoznati naše cijenjeni gledatelje. Slobodno se javite. Otvorili smo naš poznati telefon. Pozivni za Osijek je dakle 031. Naš broj je 400.022, dakle 400.022. Pitajte nešto našeg gosta, gospodina Smoju, komentirajte, predlažite, prognozirajte, evo samo se javite. Evo, kao što smo spomenuli,
od ovoga kola i ovog susreta po prvi puta, evo, odlukom stožera civilne zaštite neće biti potrebne COVID potvrde za ulazak na stadion Gradski vrt, ali su i dalje kapaciteti svake pojedinačne tribine prepolovljeni, dakle na 50%. Maksimalni kapacitet stadiona Gradski vrt za ovu utakmicu će biti 8564 gledatelja. Zaštićena prodaja ulaznica ovih koji imaju pretplatu su od ponedjeljka do četvrtka, 31. ožujka. Potom će se otvarati i po tom ključu da na svakoj tribini 50% prodaje će se naći. Nažalost, samo 331 ulaznica za istok, 965 ulaznica za zapad, dolje i gore i 2832 ulaznice za zapad gore, a 965 za zapad dolje. Cijene su istok 30, obje tribine zapad 40 i loža 50 kuna. Evo, toliko obavijest gledateljima. Imamo već poziv. Dobro večer, da li se čujemo? Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Ivica iz Zagreba. Lijep pozdrav vama iz Zagrebu. Da. Izvolite. Pitam me, Dano, kada je on igrao u Hajduku? Koje godine je igrao? 2009. godine? Izvolite, imate još neko pitanje? Može dobiti Hajduk u Osijeku, pitaje. Može li Hajduk dobiti u Osijeku? Pa, sve je moguće, ali mislim da će biti jako im teško da im se to dogodi u nedjelju. Pa evo, to je lopta, okrugla, sport je to. Ja vjerujem da je Osijek u ovom trenutku, da smo mi i ozbiljnija momčad i kvalitetnija momčad i motiviranija momčad bez obzira što poštujemo i cijenimo našeg sportskog protivnika, ali ovo nama što nam se pruža i što nam se događa još nikad nismo mogli ni doživjeti ni osjetiti i teško ćemo mi to ispustiti iz naših ruku i nogu. Hvala vam. Hvala. Recite, zovete iz Zagreba, ali ste očigledno navijačka Hajduka? Jesam. Dobro, hvala vam puno na javljanju. Bog. Evo, u vašoj karijeri više od 170 službenih nastupa za Osijek, 65 nastupa za Kamen Ingrad iz Velike, također lijepa velička priča u kupu UEFA. Bili ste u juniorskim danima nekako i u član zagrebačkog Dinama, ali srce je u vašem gradu, bijelo-plava boja je oduvijek bila vama u srcu i svuda i niste bez vraga bili godinama istinski ljubimac istoka i svih istinskih navijača bijelo-plavih. Pa je, da, evo, ja sam već i to onako dosta me ljudi ispominjao, nekad malo i provocira i čačkaju, ali ja sam, moj otac i moje prezime vuče korijenje i dolje iz Dalmacije, iz Splita konkretno, i kao malo dijete sam imao male nekakve onako neka pogorance da malo se okrenem i dolje prema klubu, ali evo kako sam stasao, kako sam nadošao, kako sam na kraju krajeva i napravio svoju obitelj, imam i dva sina. Mi smo apsolutno i navijamo isključivo i živimo i volimo naš NK Osijek i tako će i biti i dalje. Ovo što ste spomenuli, jedna karijera iza mene, vrlo to brzo sve prođe svima nama, tako je i meni prošlo. Orijentiran sam i sad sam koncentriran na ovaj posao koji radim i sretan sam i stvarno se dobro i osjećam i mislim da će se to tako i nastaviti. Evo, kao što sam na početku emisije spomenuo, vi ste sad se već i uhodali u toj vrlo odgovornoj, osjetljivoj i zahtjevnoj funkciji skauta zajedno sa Damirom Vujicom. Što to zapravo, evo, podsjetite, podrazumijeva, obuhvaća i što je vaša, eto, osnovna zadaća u tom proširanom stručnom stožeru Nenada Bjelice? Pa da, evo, ja bih rekao da smo mi pri stožeru Damir Vujica, Almir Turković, naš također bivši igrač i ja. Nas tri činimo tim skautske službe koja radi isključivo pri stožeru Nenada Bjelice. Gledajte, imamo dosta igrača koje smo posudili, imamo dosta igrača koje pratimo. Mi imamo internu našu grupu, gledamo, pratimo i B momčad koja nam je zanimljiva, također naše mlade igrače. Koji se natječu u drugoj ligi? Natječu se u drugoj ligi, tako da ima tu posla, svaki vikend puno utakmica.
Ostavljamo naravno zapisane naše neke dojmove i o momčadi i o igračima i zajedno imamo sastanke. Tako da ono što mi vidimo, što mi doživimo, mi to prenesemo šefu stručnog stožera Nenadu Bjelici. On te informacije dobije i on s njima raspolaže. Vjerujem da mu u nekim situacijama i pomognu. Evo da se vratimo ovom raspletu prve hrvatske nogometne lige. Već nekako u ovo doba, dakle u proljeće posljednjih godina pa i više od desetljeća, Dinamo je već, što se kaže, ovjerio novu titulu, okretao se još u Europi, da li je trajao, nije trajao. Međutim, evo 8 kola prije kraja, mrtva utrka, bodovna zasada s Dinamom, koji ima, istina, susret manje, ali vrlo zahtjevno i teško gostovanje u Splitu, u tom zaostalom susretu. Spominjali smo ovaj susret i gledatelj koji je zvao. Posljednja utakmica ovdje protiv Hajduka, 2:2, ali Osijek je bio puno, puno bliže pobjedi. Pobjeda izmaknula nespretno, nesretno, doduše za vodom ispod mosta, ne treba žaliti, prošla je novi susret, novi izazov pored sjajnog Marka Livaje, tu je sada jedan povratnik, također prekaljeni reprezentativac koji se vratio iz Italije, Nikola Kalinić, ali nisu samo oni prijetnja iz splitskih redova. Pa dobro, oni su onako na jednom valu energije. Hajduk dolazi, evo, ispomenuli ste i te igrače, i imaju, sređeni su unutar kluba. Taj predsjednik njihov ima dobru suradnju sa sportskim direktorom. Sportski direktor ima i više nego dobru suradnju, očigledno, sa trenerom koji zajedno su surađivali u Gorici. Sad surađuju u Hajduku. Mislim da je to isto dobra stvar za njihov klub. Imaju i igrače, ne smijemo zaboraviti Krovinovića koji jedno vrijeme se tražio. Sad je protiv Lokomotive uspio jedan lijepi gol postići. Sigurno ga i to diglo. Par iskusnijih igrača vratili su na bočnu poziciju koju možda su imali mali problem. Naše dijete Dinu Mikanovića koji nam je iz junera otišao u Hajduk. Tamo je igrao pa su ga sad vratili. Tako, jedna izbalansirana momčad. Taj trener koji tamo radi dobar posao. Pokazao se da je uspio se nametnuti iz daleke nama na ovom području nepoznate zemlje, nogometne zemlje. Tamo je, svi dobro znamo, i košarku u Litvi, a on je uspio se nametnuti i pokazati da radi kvalitetan posao. I njegov kolega, sportski direktor, u Gorici su napravili dobar posao, pa je poslije otišao u Bugarsku, vodio ekipu, sad je stigao u Hajduk. Možda čak malo i previše pričamo o njima, ali jedan veliki respekt prema njima. S tim da mi znamo što nam je činiti, znamo naš posao. Nesretno smo ispali u kupu, ostalo nam je prvenstvo. Drago mi je da, vraćam se i na intervju Jurice Vranješa, drago mi je da Jure navija za nas da mi budemo prvi, ali isto tako bi rekao da ne bi htio da to ispadne opterećenje za nas, da smo mi favoriti. Ne možemo mi biti favoriti po meni. Ovo iznosim ja samo svoj sud, ovo nije sud da sam scout NK Osijeka, nego kao bivši igrač. Favorit je Dinamo. Dinamo osvaja naslove ko na traci. Oni imaju, realno gledajući, i utakmicu kući protiv nas, igraju u Zagrebu, imaju još tu utakmicu više što imaju u Splitu, tako da ne bi na nas stavljao ulogu favorita. Po meni, mi smo favoriti u želji. Mi imamo najveću želju i mi, što se tiče želja, smo uvjereno favoriti, uvjerljivo favoriti. A što se tiče tako realnosti, Dinamo ima utakmicu više od nas, ima utakmicu u Zagrebu protiv nas, na koju smo mi spremni. Vjerujem da ćemo pokazati pravo lice, ali idemo utakmicu po utakmicu i ne bi uopće uvodio ovaj razgovor da nekako favorita gura nas u tu priču, nego evo iz utakmice po utakmicu vjerujem da možemo skupljati bodove i na kraju se veseliti. Evo, kad ste spomenuli Juricu Vranješa, i on se dotakao ove Osijekove širine i dolaska Kristijana Lovrića, koji se evo prije par utakmica tražio nekako, što je logično i normalno, došao u novu sredinu. Malo je i na očigled sagorijevao u nekoj prevelikoj želji za šutom, za asistencijom, za slobodnim udarcem, ali evo ovu zadnju utakmicu Osijekove pobjede u prvenstvu je bio i strelac i asistenti. Čini se da sve sjeda polako na svoje mjesto što se tiče i Lovrića i općenito momčadskog duha i funkcioniranja. Pa da, naravno, to ste i vi spomenuli. Jurica je to rekao da Osijek ima širinu. Jurica je napomenuo da smo se popnili u napadačkim pozicijama.
stvarno imamo sad tu onako jednu lijepu lepezu ofenzivnih igrača koji dobro rade, koji ja sam na svakom treningu, koji dobro treniraju na svakom treningu, svaki trening je nama kao utakmica i Lovriću je možda i trebalo možda tjedan dva da uđe u taj ritam treninga pa da onda dođe spreman za utakmicu, uspio je evo zabiti gol, asistirati za gol, ali nije on samo naša snaga kreće od Ivušića pa gore ili kako god se okrene ili od Mjereza. Svi igraju obranu, svi igraju napad i imamo dobru atmosferu, imamo odličnog trenera, imamo odlične navijače, imamo dobru poziciju na tablici. Moramo se svi ujediniti, biti svi koji jedan. Dosta, jako puno utječu, kako god to ovako možda sad zvučilo, ja otvaram neku drugu temu, ali te društvene mreže na kojima ja nisam, ali čujem od drugih ljudi da su dosta ljudi aktivni. Pa evo, apelirao bi ako me neko sluša da ovih 8 kola koliko je ostalo do kraja, da probam biti kao jedno, da probamo ovu 2022. godinu, ovo proljeće iskoristiti, da svi pušemo jedan rog, da samo gledamo pozitivno, da ne gledamo negativno, da ako nam krene malo loše, da poguramo, a ne da još više podmećemo nogu. Evo, na sve one navijače koji zagrižene i one koji nas vole i koji navijaju i koji nas simpatiziraju i koji živimo u gradu, a možda ne navijaju, da probaju pokazati jednu sportsku ljudskost i bodriti nas evo, do kraja sezone. Evo, pred nama je taj još jedan veliki derbi. Ove sezone, za razliku mnogih prije ove, Osijek se iskazao baš u derbijima. U Osječkom gradskom vrtu su padali i Dinamo i dva put Rijeka. Hajduk eto nije prošao, on se za malo izvukao. I na gostovanjima također, ali evo, Osječki gradski vrt je, čini se, neosvojiva tvrđava onda kada je to najvažnije i kada su i izazivači i gosti najopasniji i najkvalitetniji. Pa da, dolazi jedan, poslije ove utakmice s Lokomotivom, jedan onako, rekao bi, goropadni Hajduk. Uspio je zabiti 4 gola Lokomotivi koja je odlična momčad. I ona se tamo nalazi negdje u sredini tablice, vjerojatno i pripada tamo, je li, iznad ove velike četvorke. I s tom utakmicom su oni nagovijestili da su nazovi ušli u nekakvu formu, pogotovo napadačku. I sigurno nam neće biti lako. Ono što mene čini sretnim, ono što mene čini veselim je to da mi igramo kod kuće i da dečki od početka utakmice daju do znanja svima nama koji smo na tribini, svima nama koji navijamo za Osijek i koji ćemo navijati za jedan kao Osijek u takvoj utakmici, da su oni unutra, što se kaže, 100%, da budu u svakom duelu pravi, da ne povlače nogu, da guraju glavu u nečije koljeno, nečiju nogu i onda će publika reagirati, publika će to osjetiti od prve minute i sigurno je publika 12. igrač kad se igra na domaćem terenu, uz našu kvalitetu koja je neupitna i s njima, uz njihovu podršku, vjerujem da je to recept koji nam može donijeti pobjedu protiv u ovom trenutku stvarno jako Hajduka. Evo imamo još jedan poziv. Dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer. Odakle nam zovete? Iz Osijeka. Lijep pozdrav, evo izvolite, imate li neko pitanje, komentar, mišljenje? Ja bih pitao gospodina Smoje kakav je on dobar igrač bio. I pitam ja gospodina Smoje, kažete koliko igrača Osječki igra još sad u Osijeku? Mene boli srce kad vidim da u Osijeku igra 2-3 igrača i Slavonije ovo. A gospod, ja sam 50 godina u nogometu. Vjerujte meni, da sutra ne stane novac, oni bi svi pobjegli. I Osijek bi ošao u drugu, u treću ligu, vjerujte mi meni. Ja sam 50 godina, u trećoj ligi smo bili. Čim mi više ne stane novaca, oni su svi pobjegli. Ostali su samo naši domaći, a nema domaći. I to je veliki problem. Jako veliki problem. Usudite se, molim vas, jedno pitanje vama. Usudite li se prognozirati nedeljni derbi Osijeka i Hajduka? Ne, otišao nam je gledatelj. Evo. Pa evo, donekle razumijem da neko ko lokal patriotski razmišlja da želi što više momaka iz lokalne sredine, ali nismo mi tako deficitarni. Imamo mi naših igrača u momčadi i to je kako se društvo razvija, kako se nogomet razvija, kako nogomet napreduje.
kad gledamo velike svjetske klubove, pa u nekim momčadima nemaju ni jednog iz njihove države, a kamoli nekog lokalnog. Tako da mislim da naša omladinska škola na čelu sa Danielom Jumićem radi dobar posao i da se stvaraju novi igrači, nove generacije koje će popunjavati ovu poziciju u seniorima. Spominjali ste i vi i mi u razgovoru Goricu, koja je zapravo, čini se, isto jedna legija stranaca. Oni su prepuni. Doduše, nekad je i u NK Osijeku bilo više domaćih dečki ponikli u Osječkom gradskom vrtu, ali evo sada takva je situacija da je puno lakše financijski nego što je nekad bilo kada je klub bio ono na konopcima, što bi se reklo. Ali eto, ima i igrača iz Hrvatske ovdje, dovoljan broj kod nas. Nadamo se da će i škola iznjedriti što više igrača, jer evo, igrači i u juniorskoj i u B momčadi uglavnom postižu dobre rezultate. Što vi kao evo, i skauti sve skupa očekujete u nastavku? Dobro, puno će toga ovisiti kako će se raspletiti ovo prvenstvo. Naslov prvaka bi značio jednu veliku, čini mi se, prekretnici zamašnjak, ali još je daleko do toga. Ali evo, Osijek, kažem, ima mogućnosti i kvalitetu. Zapravo Osijek vrlo često je tržio igrače koji su bili bez odšteta. Pa dobro, mi smo na dobrom putu. Mi smo dobro posloženi klub. Kad kažem mi, kažem mislim na klub. Vjerujem i siguran sam i znam da smo na pravim tračnicama i da putujemo u pravom smjeru i sigurno da bi taj rezultat što ste spomenuli, trofej koji je realno sad dobro, kažem, i stojimo na tablici i vjerujemo u njega svi da bi podigao još više zanimanje i publike i medija i samim tim i sponzora eventualnih koji bi još dodatno pripomogli u osnaživanju momčadi. Mi kad pričamo o HNL-u, to je jedna priča, kad pričamo o europskim utakmicama i jednog dana, daj Bože, smo svi zdravi, ali da doživimo i možda eventualno nekakve kvalifikacije Lige prvaka, ta se momčad onda mora iznimno pojačati. To imam neka, odnosno ne samo ja, nego i svi mi imamo iskustva dosadašnjih europskih utakmica i kvalifikacija, i što za Europsku ligu, što u konferencijsku ligu, da momčad mora biti još snažnija, još jača, a to znači još više ulaganja, to znači još više financijskih tih sredstava i naravno još više posla i za šefa stručnog stožera Nenada Bjelicu i sve nas koje mu pomažemo u izboru tih igrača. Tako da što se mi budemo više penjali, to će, nažalost, tako stvari idu, trebati više sredstava, a evo, kažem, rezultat je taj koji nam može pripomoći u tome da samo rastemo iz godine u godinu. Evo, s tim željama i nadama, ali ćemo se okrenuti, kao što bi i vi i vaš šef stručnog stožera Nenad Bjelica rekao, idemo utakmicu po utakmicu. Poziv gledateljima je možda i bespotreban, jer sigurno će svih 8500, 8600 ulaznica biti rasprodano. Da će velika većina biti domaćih Osijekovih bijelo-plavih navijača. Ali eto, isto poziv, obratite pozornost. Nedjelja 3. travnja, 19:30, Osječki gradski vrt. NK Osijek dočekuje Splitski Hajduk u derbiju 29. kola. Pa da, evo, kažem opet na početku našeg razgovora, jedna velika utakmica. Ja je osjećam, vjerujem i drugi koji vole naš klub. Pozivam sve, naravno, da dođu. Vjerujem da će to danas, možda već i sutra se rasprodati te ulaznice. Isto tako pozivam ono što sam ispomenuo u sredini, mislim, emisije, da budemo svi ko jedan na u gradu, po kafićima, po ulicama, po društvenim mrežama, da stvaramo jednu pozitivnu atmosferu, oko nas jednu pozitivnu energiju koja će nam pripomoći u samoj utakmici. Vjerujemo u pravo i kvalitetno suđenje, da će sudac biti na nivou, da će sudac biti možda i najbolji igrač utakmice, da se o njemu neće pričati, neće ga se spominjati. A ako se sve to posloži i ako sve bude ovako kako smo najavili i vi i ja, vjerujemo u konačnu pobjedu. Evo, s tim željama za pobjedu u nedjelju nad Hajdukom, ali i u
pobjedi u konačnoj utrci za naslovom prvaka. Ja vam se s tim željama zahvaljujem na gostovanju. Hvala vama na pozivu još jednom. Evo, poštovani gledatelji, dragi gledateljice, bilo je to sve u večerašnjem Sportikosu. Držimo palče bijelo-plavima u nastavku sezone. Ja zahvaljujem za vašu pozornost i dakako zakazujem novi sportski susret. Budite s nama u isto vrijeme na istom sportskom terenu, a to je sljedeći tjedan u novom Sportikosu kada ćemo doneti sve zanimljive priče nakon tog 29. kola prve Hrvatske nogometne lige. I samo za kraj još jedan rukometni sportski pozdrav prema Našicama i čestitke rukometašima Našickog Nexea koji su uspjeli konačno skinuti svojevrsno prokletstvo i pobijediti PPD Zagreb u jednoj službenoj utakmici u petom kolu Lige za prvaka, premijer Lige. Nexe je slavio sa 30-29 u svojim Našicama protiv rukometaša Zagreba. Evo, s tim informacijama i željama ja se još jednom zahvaljujem za pozornost. Doviđenja i ostanite svakako uz program Osječke televizije.